U hotelu Varaždin u Selcu 13. i 14. listopada održao se dvodnevni 16. susret ribara Hrvatske obrtničke komore koji je okupio profesionalne ribare iz cijele Hrvatske. Na skupu su govorili predstavnik Ministarstva poljoprivrede, ribarstva i ruralnog razvoja, državni tajnik za ribarstvo Tonči Božanić, predsjednik ceha ribara Vladan Bojić, predsjednik obrtničke komore Primorsko-goranske županije Boris Vukelić i predsjednik Hrvatske obrtničke komore Dragutin Ranogajec. Imamo čast da se održavaju 16. susreti ribara u Crikvenici, jer ako se vratimo nekih 60-70 godina unatrag, Crikvenica se smatra i danas se smatra koljevkom ribarstva. Zahvaljujući obitelji Skomerža koja je dala ogroman doprinos u razvoju ribarstva, od prvog ferala, od prve širilice, pa evo samo da rečem da danas Hrvatska ima dvije veletržnice, a Crikvenica 30. godina prošlog stoljeća imala dvije veletržnice, jednu u Rijet u Crikvenici, a drugu u Svišaku, što govori koliko je Crikvenica bila već pred nekih 70-80 godina ispred ostalih mjesta na Jadranu. 1917. godine naš Crikveničan Petar Dračić u Kaliforniji napravio prvu mrežu u svijetu, mrežu za lov tuna na otvorenom moru. I od njegovog pronalaska jer se tuna isključivo lovila mrežama stajačicama, a od njegovog pronalaska i odlaskom sa tom mrežom na otvoreno more ulovi su se povećavali do 10 puta. Gradonačelnik Damir Rukavina je u svom govoru istaknuo dugogodišnju crikveničku ribarsku tradiciju, a predsjednik crikveničke sekcije ribara, Udruženja obrtnika grada Crikvenice i općine Vinodolske Albin Klement, osvrnuo se na velika povijesna postignuća i doprinose crikveničkih ribara, ne samo hrvatskom, već i svjetskom ribolovu. Crikvenica je svoj identitet dugo gradila na ribarstvu, koje je bilo glavna gospodarska grana i za lokalno je stanovništvo doslovce značilo život, a i način života. Ribarstvo je s vremenom ustupilo mjesto turizmu, koji je danas glavna gospodarska grana Crikvenice. Ali ovaj grad je izuzetno ponosan na svoje ribarske korijene koji se održavaju u umijeću profesionalnih ribara koji djeluju na ovome području. U radnom dijelu susreta glavne teme bile su stanje, perspektiva te budućnost hrvatskog ribolova. Razgovaralo se o marikulturi, hrvatskom registru brodova te ribarstvu u Primorsko-goranskoj županiji i stanju ribe u Jadranu. O perspektivama hrvatskog ribarstva raspravljalo se i u okviru teme o ribarskoj politici u Europskoj uniji.